Sretan dan neovisnosti poželjet ćemo i našim gostima. Sa nama danas Hadžem Hajdarević, predsjednik Društva pisaca Bosne i Hercegovine, pisac, savremenik. Dobar dan, dobro nam došli. Savremenik, bosanski pisac. Sretan vam dan nezavisnosti. Hvala i vama i vašim gledalcima. Sretan dan nezavisnosti. Pored vas, sa nama danas je i Alen Kalajđija, direktor Instituta za jezik. Dobar dan i dobro nam došli i sretan vam dan nezavisnosti. Hvala lijepo, hvala na pozivu. Dobar dan svima. Čestitam dan nezavisnosti svim građanima Bosne i Hercegovine. Gospodine Hadžime, volite reći da ste savremeni pisac. Ne, mi smo malo prije nešto razgovarali kako da se predstavimo i samo sam rekao da se predstavim kao savremeni bosansko-hercegovački pisac, dakle živi pisac i da je na kraju krajeva, ono što smo spomenuli, književnost jedna od tih bitnih sastavnica ukupnosti našeg identiteta, svih naših kolektivnih i ponosobnih nezavisnosti i čuvar našeg maternjeg bosanskog jezika. Jezik je neodvojiv od zemlje, zemlja od jezika. Bez jezika, kako smo rekli, nemamo nikakvih alata ni mogućnosti da nešto učinimo i da nešto uradimo. Međutim, vi, Alene, vrlo često na javnim tribinama i razgovorima volite istaći da mi ovdje u Bosni i Hercegovini moramo sami sebi razjasniti neke stvari kako bi jedni drugima olakšali život. Kada govorimo o jeziku, kako to mi sami sebi da olakšamo ovaj naš zajednički život? Pa to je kompleksno pitanje, ali pogađate, kako bi se kazalo, u sridu. Jezici u državi Bosne i Hercegovine, kao što znamo, jesu bosanski, hrvatski i srpski. Ti jezici imaju svoj kontinuitet, ti jezici imaju svoje pravo. Govornici tih jezika jesu govornici i građani Bosne i Hercegovine. A mi bismo trebali zapravo raditi na tome da relaksiramo našu društveno-političku stvarnost u kontekstu upotrebe jezika, jer se jezik nerijetko koristi u dnevno-političke svrhe. Nažalost, kada prestane biti dnevno-politička svrha i kada prelazi u koncept jednog ideološkog negiranja nekoga drugog, onda je to veći problem. Upravo u sklopu ovoga dana, dana sjećanja na vrijeme kada se država Bosna i Hercegovina osamostalila, to je vrijeme kada je zapravo i sami bosanski jezik koji je u temeljima zemlje Bosne i Hercegovine i kasnije države Bosne i Hercegovine kao jedan od njezinih bitnih atributa, njezinih bitnih identiteta. Dakle, kada je bosanski jezik dobio pravo zapravo zahvaljujući nezavisnosti Bosne i Hercegovine da postane jedan od službenih, odnosno da se vrati na društveno-političku, obrazovnu, medijsku, zakonodavnu scenu u zemlji Bosne i Hercegovine i da omogući govornicima bosanskog jezika da se osjećaju komotno u tome jeziku. Slobodno. Da, dakle, i ne govorimo samo o prostoru Bosne i Hercegovine gdje se govori bosanski jezik. Napomenut ću da na prostoru Sandžaka, odnosno dijelova današnje Srbije i Crne Gore, dijelovi Kosova, Sjeverna Makedonija, zatim u Hrvatskoj, ali i ostalim zemljama, dakle, gdje žive iseljenici iz države Bosne i Hercegovine koji su govornici bosanskog jezika, oni čuvaju taj jezik. Taj jezik je zapravo njihova najneposrednija veza ne samo sa njihovim duhovnim, intelektualnim, tradicijskim, bilo koje drugim vrijednostima. On je direktna veza i sa zemljom Bosnom i Hercegovinom. Jer ne smijemo zaboraviti da Bosna i Hercegovina, iako je to relativno nov pojam, Bosna i Hercegovina je nešto što je nastalo u 19. stoljeću, stariji je pojam Bosnije, a samim tim i imena bosanskog jezika. I zato trebamo znati možda jednu nedomicu koja se nekada dešava, a nekada se dogodi pa me ljudi pitaju zašto ako je zemlja Bosna i Hercegovina, zašto jezik nije bosansko-hercegovački. Time bismo mi uskratili jedan dugi historijski kontinuitet bosanskog jezika od srednjeg vijeka po naovamo koji se upravo zove pod tim imenom. A termin Bosna i Hercegovina je zapravo novijeg postanja, jel, kao što znamo, iz 19. stoljeća. Zato se treba voditi računa o tome i uvijek insistirati i govoriti da svaki službeni jezik u Bosni i Hercegovini, svaki govornik bilo kojeg jezika, pa čak i naravno ne onih koji su samo službeni, treba imati pravo na svoje maternje jezike. I naravno mi se odmah prisjećamo ovih turobnih vremena u kojima se priječi pravo nekim građanima Bosne i Hercegovine da ne samo nazivaju svoj jezik onako kako ga oni nazivaju, jer se zapravo ulazi time u pitanje
kako nas drugi doživljavaju. Što je, a kod nas je jako važno, bitno istaći da je bitno naš, da je bitan naš stav o tome ko smo, šta smo i da je bitno da sami sebe prepoznajemo u tom identitetu. A s druge strane, treba očekivati da će druge strane koje, nažalost, još uvijek postoje kod nas nekakve tendencije negiranja toga jezika, da će podrazumijevati zapravo da će oni morati jednog dana pristati na to da poštuju elementarno ljudsko pravo, da bude to što jeste. Jer jezik nije samo sredstvo komunikacije, on je mnogo više od toga. Ali i da mi poštujemo druge. Tako je. Naravno, mi u institutu uvijek govorimo o tom da je potrebno, evo imali smo i proteklih dana obilježavanje Međunarodnog dana maternjeg jezika, da je jako važno da poštujemo jedno drugo u jezičkom smislu, da niko nema pravo priječiti nikome u javnom prostoru, u službenoj upotrebi jezika, bilo dakle kako pravo na njegov vlastiti jezički identitet. To znači pravo da se u obrazovnom sistemu, medijskom sistemu, zakonodavno-pravnom sistemu koristimo svojim vlastitim jezicima. Zapravo mi možemo sebi jako puno, to sam i govorio nekad prije, olakšati, da tako kažemo, naš svakodnevni život. Naprosto, dakle, da prihvatimo realnost takva kakva jeste i da se međusobno poštujemo. Mislim da to ne treba puno, zato ne treba puno truda. Samo trebamo, kako bih kazali, malo volje i naprosto da se oslobodimo određenih društveno-političkih stega koje nas, jeli, tako nas tretiraju. I da razgovaramo. Tako je. Najbolji čuvari jezika su naše knjige, ono što pisci utkaju, to ostaje za buduće generacije. Kako vi u ovom novom, evo da tako kažem, vremenu, kada imamo razne rasprave o jeziku, kako pisci djeluju? Kako se vi snalazite? Pa evo samo da se nadovežem na ovo što je kolega profesor Alen Kalajđi rekao. Ime svakog jezika i svaki jezik stariji je od naroda i imena naroda koji ti jezikom govori. I to je jedna fundamentalna istina koju treba umjeti u vidu. Mi danas živimo u jednom haotičnom naciokratskom vremenu gdje je božanstvo nacije izdignuto iznad svih drugih društvenih sfera, gdje je različiti oblici konfesionalizma doveli su nas u jednu situaciju da, što bismo rekli, tobe i Arabi, naciju smo pretvorili u Boga. Pozicija pisca tu je dosta relaksirajuća, dosta lahka. Pisci vole za sebe reći da su na neki način bahčovani u jeziku, vrtlari u jeziku. Oni su obrađivači jezika. Uh-huh. Oni u lijehama jezika, u lijehama svoga stiha, svojih priča, romaneskih ostvarenja, nastoje da proizvedu neko književno-umjetničko stvaralaštvo, da na neki način u tome sudjeluju. Tako da su pisci u neku ruku povlaštenu položaju. A kad je u pitanju bosanski jezik, ono što je jako važno znati da svi pisci primarno pišu na jeziku svojih čitalaca. Uh-huh. Pa i oni pisci koji mi čitamo kao dio svoje lektire, dobro, svoga ukupnog znanja i obrazovanja, jednako su pisali na bosanskom jeziku. Jer ih ja čitam na bosanskom jeziku. Čitam na svome maternjem jeziku i ni na koji način tu ne vidim da bi se pravile neka sporenja ili bilo šta drugo. U svakom slučaju, pisima je mnogo lakše nego što izgleda, a u isto vrijeme jedino što im je teško to je da u sadašnjim svim mogućim maštinama objave svoje književno djelo. A to su već neki drugi problemi. Puno je problema, ja bih rekla, u ovom izdavačkom smislu. Dakle, teško se izboriti za prostor, evo, prije svega i za financije. Međutim, u kreativnom ne nedostaje nam mašte i rada i to je ono što nas oplemenjuje. Mi smo u jednoj vrlo nesretnoj situaciji u smislu, ja to konstantno naglašavam i možda sam postao dosadan. Taj sindrom nesretne kolonizirane svijesti gdje je Bosna i Hercegovina prostor različitih nacionalnih, ideoloških i ne znam nija sam kojih misionarskih eksperimenata i u tim misionarenjima ima različitih vrsta sporenja. Najnesretnija situacija po Bosnu jeste ta da ovdašnji čovjek ne razmišlja svojom glavom, svojom sviješću, svojim odnosom prema stvarnosti, prema historiji, prema svijetu, nego neki drugi centri. Beograd, Zagreb, Ankara, Teheran, Brisel, New York, nije bitno da te su ti centri, su njegova primarna predstava njegova vlastitog svijeta. E to je naš jako veliki problem i ono što je vrlo bitno, recimo u
danu nezavisnosti 1. marta, danu državnosti 25. novembra, u bilo kojemu danu, poraditi na toj vlastitoj i kolektivnoj dekolonizaciji svoje svijesti. To je, naravno, dug proces. To ide kroz školstvo, kroz obrazovanje. Moja generacija koja se školovala bila je zakinuta u mnogim znanjima. Doslovce zakinuta u mnogim znanjima. Školstvo je bilo tako organizirano, takvi su bili udžbenici, da se izbjeglo, da nam se kažu mnoge informacije iz bosansko-hercegovačke ukupne historije. I kao rezultat tih stvorenih, da kažem, rupa u sjećanju, u tom nekom kolektivnom sjećanju, nastale su neke pomalo idiotske zbunjenosti i dileme, pa onda naš čovjek ulazi u neke besmislene razgovore, postoji ili ne postoji, ili bosanski jezik postoji ili ne postoji, ili bosanska država postoji, ovo postoji, ono što zapravo od uvijek postoje. Ali vi samo uvijek neznalicu, čovjeka koji ne zna, koji je neinformiran, koji nije dovoljno izobražen, možete zbunjivati. Pored vas su lijepo složene i upakirane knjige bosansko-hercegovačkih pisaca, knjige sa čijom namjerom mi danas želimo, evo, da širimo vidike, da budimo svijest i da poklonimo našim gledateljima. Dakle, prijatelji smo, lijepe riječi, onaj dio nas, naših života, svakako i naše profesije. I divno je kada govorimo o jeziku da onda to širimo i dalje. Dakle, svi gledatelji u ovom trenutku evo, mogu nas pozvati, dakle, mogu dobiti prekrasne, ja bih rekla, nema boljeg poklona od knjige. Knjiga nas uvijek oplemenjuje i knjiga nas uvijek dočeka kad god joj se vratimo. Čak... Kako za koga? Za nekog nije knjiga najbolji poklon. Pa, vidjet ćemo sada, ali ja ne mogu da kažem da to nije tako. Ja volim reći da me knjiga uvijek čeka kad god joj se vratim i nikada se ne buni i ne žali ako smo je ostavili na neko duže vrijeme. Zato, evo, bosansko-hercegovački pisci danas na djelu. Uzmite, dakle, pozovite nas i da zajedno širimo ove lijepe riječi. Gospodine Alene, Institut za jezik da u ovim nekim posljednjim danima, pa evo, rekli ste, traje to već godinama unazad, organizira različite aktivnosti. Gospodin Hadži me spomenuo škole, osnovno obrazovanje. Važno je potpomoći, važno je educirati i nastavni kadar i učenike. I nije sramota reći ne znati, sramota je ne htjeti učiti. Tako je, hvala na pitanju. Pardon. Institut za jezik, njegova misija zapravo jeste, kada je osnovan 72. godine, bila je zapravo da proučava bosansko-hercegovački standardno-jezički izraz. I nakon toga sve ono što se veže svakako za ukupnost lingvističke i filološke nauke u Bosni i Hercegovini. Poslije rata Institut za jezik počinje zapravo tačnije od 2013. godine djelovati u okvirima Univerziteta u Sarajevu. A sve vrijeme, dakle, svoga postojanja, Institut za jezik bori se za jezičku toleranciju. Mi smo 2001. godine imali jedan naučni skup koji se zvao Jezik i demokracija. I prvi put tada je zapravo okupljen ogroman broj lingvista iz cijele bivše Jugoslavije gdje se govorilo o potrebi da poštujemo jedni druge. Bilo je tada, ja sam tad bio student kad se to dešavalo, čitao sam poslije zbornike, bilo je različitih mišljenja, bilo različitih osporavanja i od strane struke. Međutim, ovo vrijeme kako protječe, kako ide, mi vidimo zapravo da smo na pravome putu i da ćemo uspjeti u svojim nakanama. Institut za jezik ima jedan od strateških ciljeva i taj da potpomogne očuvanje bosanskog jezika u državi Bosni i Hercegovine, ali i inozemstvu. Od 2012. godine mi imamo jedan projekt koji mi usmjeravamo upravo prema našem iseljeništvu. Imali smo jako puno dobrih i konkretnih projekata. Ne bih sada mogao govoriti o svim tim projektima, ali također, dakle, pošto kažem da smo i na teritoriji Bosne i Hercegovine, mi organiziramo povremeno i svojevrsne seminare za nastavnike bosanskog jezika u različitim kantonima i u različitim zemljama. Čak imali smo svakako i seminare s nastavnicima bosanskog u Makedoniji, na primjer. Radili smo sa nastavnicama u Crnoj Gori, radimo sa našim nastavnicama u Bosni i Hercegovini. Tako da je taj dio našeg posla, dakle, tu mi želimo ona saznanja do kojih se dođe u naučno-istraživačkom smislu prenijeti, pošto je bosnistika relativno mlada nauka, jer se ona osamostalila faktički u ovo novije vrijeme, posljednje 30 godina. Mi smo prošle godine upravo i napravili jednu izložbu u sklopu dana Instituta za jezik gdje smo govorili
od 30 godina lingvističke bosnistike. Tada smo predstavili preko 130 rječnika bosanskog jezika koji su napisani u njegovoj historiji. Predstavili smo preko 300 publikacija u bosanskom jeziku. Dakle, nisu to publikacije koje je uradio sam institut. Institut za jezik se zaista bori da uradi koliko može sa maksimum svojih minimalnih kapaciteta, tako bih kazao. Ali, dakle, mi smo tu i želimo pod pomoći, ovo sam htio kazati, da najnovija saznanja iz oblasti bosnistike budu dostupna našim nastavnicima. Samim tim i našoj djeci. Tako je. Dakle, ako nam nauka ostane u rafama, u ormarima, do lafima, kako hoćete da kažemo, ništa od nje. Ako se ne može primjenjivati u obrazovnom sistemu, a upravo zadatak ove nauke, nauke o bosanskom jeziku i kompleksu nauka nacionalnog humanističkog usmjerenja, dakle, da stvara ljubav prema zemlji, prema narodu, prema jeziku, prema kulturi, književnosti, identitetu. To je zadatak. Naš zadatak jeste da sa naučnih stanovišta otkrivamo ono što ne znamo i u kontekstu nekih možda tradicionalnih promišljanja, ali u kontekstu nekih novih modernih strujanja u lingvistici. Ali sad ta naša saznanja mi trebamo nekako usmjeravati prema omladini, jer omladinu moramo poučavati. Omladina je ta koja će naslijediti jezik. Mi jezik nasljeđujemo, dakle, s koljena na koljeno. Nismo svjesni zapravo njegove važnosti, njegove vrijednosti, čak i u nekom običnom, da tako kažem, simboličkom smislu, ali svakako onom temeljnom, pogotovo kada govorimo o jeziku kao temelju identiteta, jer jezik, već sam prije govorio o tome nešto, jezik je zaista intelektualna arheologija naroda koji se koristi tim jezikom. I kad pogledamo samo tu leksiku koja postoji u bosanskom jeziku, kad pogledamo njihova značenja koja se razvijaju, odakle vode porijeklo, kako su posuđena, iz kojih jezika, šta tačno određena leksema može značiti, a riječ uglavnom ima i više značenja, pogotovo to sada kad se povezuje sa nekim kognitivno-lingvističkim pristupima. Dakle, mi otvaramo jednu široku lepezu koju mi prodiremo u nas samih, dakle, u ono što mi jesmo i u pitanje kako ćemo mi van jezički svijet pretočiti jezičkim zapravo mogućnostima. Jer je jezik u stvari taj medij koji nas povezuje, koji povezuje van jezičku stvarnost sa našim mišljenjem, dakle sa našom spoznajom. I zato je, dakle, jako važno insistirati, malo prije smo kazali to, jeli, da znamo ko smo, da ne postoje ove rupe o kojima govori gospodin, kolega, prijatelj Hadžim Hajdarević, dakle, ta drama posuđenog identiteta i drama kolonizirane svijesti kod nas je jako prisutna, nažalost, pogotovo u jednom narodu u Bosni i Hercegovini. A to je razlog tome je svakako je bio neke ideološko-političke prirode. Mi moramo razbijati te okove, te stereotipe i kad kažemo da je jezik važan, da je on i temelj države, to nisu prazne riječi, to je zaista tako. A ko ne vjeruje, neka pogleda kakav odnos prema jeziku imaju neke druge nacije, neke druge zemlje, države i nek vide koliko one ulažu u jezik. Mi upravo želimo pobuditi našu javnost, našu političku javnost i oni koji se zaklinju u bosanski jezik i koji govore o tome da je on važan, da se zaista i u suštinskom smislu potrude i da potpomognu. Jer 70. godina prošlog vijeka naša društveno-politička javnost je bila opredijeljena za to da se izučava jezik u Bosni i Hercegovini. Već tada je govoreno da postoje varijante tadašnjeg srpsko-hrvatskog jezika, da je jedna od varijanata ta bosansko-hercegovačka. Naravno, situacija se mijenjala s obzirom na okolnosti, s obzirom na to šta smo htjeli, šta smo mogli dobiti. Ali svakako treba znati, to sam htio posebno podcrtati, da bosanski jezik neminovno prati zemlju Bosnu u njezinu razvoju. I to nikada ne smijemo zaboraviti, niti, dakle, insistirati. Dakle, ponavljam, osvještavanje, to je jako, jako bitno, jako važno. Kako nas ovdje u zemlji Bosni i Hercegovini, tako, Boga mi, i oni koji žive izvan ove zemlje, jer ako izgube jezik, oni koji su u inozemstvu, koji ne žive u svojoj zemlji, izgubili su identitet, izgubili su kontakt s ovom zemljom, sa svojim najrođenijim. Zato treba čuvati jezik. Time ćemo i završiti. Znamo da ima jako puno onih koji žive vani, silom prilika su otišli i vrlo često u razgovorima sa njima čujemo da čine sve da njihova djeca govore. Da njihova djeca govore kao oni, kao njihovi djedovi. Jer ako nema toga, nema ni nas. Hvala vam lijepo. Tako.